Danas se obilježava Svjetski dan izbjeglica. Tim povodom u Sarajevu je uz pomoć UNHCR-a i njihovih partnera predstavljeno nekoliko izbjegličkih priča. Važno je da ljudi ispričaju svoje priče, kazali su iz UNHCR-a, te da se prevaziđe trauma koju nose raseljeni ljudi širom svijeta. Kako bi javnost imala što jasniju sliku o životu izbjeglica, UNHCR je prikupio značajan broj priča koje su ispričane riječima, fotografijama i videosnimcima. Nekim ljudima su razgovori i susreti sa izbjeglicama zauvijek promijenili živote. Moramo raditi zajedno sa vladinim i nevladinim sektorom kako bi izbjeglice mogle uživati sva prava koja zaslužuju, kao i ostali građani. Samo u Bosni i Hercegovini u periodu 1992-1995. preko 2 miliona ljudi je napustilo svoje prvobitno mjesto življenja. Mi smo u međuvremenu uspjeli da vratimo oko milion ljudi na svoje domove i vratili smo negdje oko 99% njihove imovine. Često imamo situaciju da izbjeglice ne bježe samo od konflikta i sukoba, nego i od progona, te zbog lične ugroženosti. Tokom katastrofalnih poplava koje su zadesile našu zemlju, ali i regiju, dobili smo novih 80.000 raseljenih lica koja su napustila svoje domove, kazali su iz ministarstva, a izvještaj koji je UNHCR danas objavio pokazuje da je broj izbjeglica, tražilaca azila te interno raseljenih lica u svijetu prešao 50 miliona. Proces traženja nestalih osoba u regiji se mora ubrzati. Poručeno je na regionalnoj konferenciji o pitanju nestalih osoba u Sarajevu. To znači i hitno potpisivanje deklaracije o nestalim osobama, jer samo u Bosni i Hercegovini još uvijek se traga za 9643 osobe, što je četverostruko više nego broj nestalih osoba u cijeloj regiji. Mi imamo otvorena pitanja prema Republici Srbiji u kojima tražimo dotok informacija o mjestima masovnih i pojedinačnih grobišta za koje vjerujemo da se ti odgovori mogu naći u Republici Srbiji. Institut za nestale osobe je predao Republici Hrvatskoj 5 tijela, a od Republike Hrvatske smo preuzeli 10 tijela, a od Republike Srbije 2 tijela.